Božićni koncert Veseljeti navješćujem, na kojem su nastupili zborovi župa Šibenske biskupije, održan je u petak 29. prosinca u katedrali Svetog Jakova. Uz tradicionalne pučke hrvatske božićne napjeve na koncertu su izvođena i novija djela domaćih i stranih autora. U katedrali Svetog Jakova priređen je program kojemu je bila nakana upotpuniti ozračje najradosnijeg blagdana u godini, ali još više ukazati na značenje Božića u srcima svih naših vjernika, kazala je organizatorica koncerta i voditeljica katedralnog zbora, profesorica Jelena Mikulandra. Tako je, dakle, ove godine je 12. po redu manifestacija Otvorite vrata Božiću, a kao što znamo sve skupa je započelo godinom ranije, prvim koncertom u povijesti Šibenske biskupije, božićnim koncertom zborova Šibenske biskupije 29.12.2005. godine. Tako da ovo večeras 13. okupljanje zborova. Bogu hvala, svake godine je odaziv sve veći, tako da smo prvi dio večeras, a drugi dio koncerta će biti na Sveta Tri kralja uvečer u 19 sati, koji smo nazvali Prigodno Bog se čovjekom učini. Eto, večeras među nama je župa Svetog Petra Svidika, Laudantes iz Skradin, Vodice, Konjevrate, Zaton, Šubićevac i Murter. Eto, ja ih od srca svih pozdravljam i veselim se što ćemo imati prigodu čuti mnoge božićne popjevke, kako domaće, tako i strane, u raznim obradama.
Šibenski biskup Tomislav Rogić na kraju koncerta zahvalio je svim pjevačima na glazbenom doživljaju, ali još više na zajedništvu župa Šibenske biskupije. U ime biskupa Ante i svoje zahvaljujem na ovom doživljaju, sad bi najprije rekli glazbeno, ali zapravo iznad tog glazbenog doživljaja je ovo zajedništvo koje je večeras u našoj katedrali ostvareno, zajedništvo naših župa Šibenske biskupije, zajedništvo generacija od mlađih do starijih, zajedništvo napjeva od onih koji su novi pokušaji do onih koji su, barem kako sam vidio u ovom programu, i više od 300 godina stari. Čuvanje te lijepe tradicije ne samo u pjesmi, nego u radosti Božića koju ovako dijelimo jednim drugima, neka se doista nastavi s Božjim blagoslovom i neka to bude jedna sveta, važna, uporišna točka za našu Šibensku biskupiju u ovoj katedrali i ovim božićnim danima kad se prelijeva radost Božića i ono kad slavimo Uče moj nakon Uskrsa, dakle oba dva otajstva Isusovog dolaska, Božjeg utjelovljenja i našeg spasenja da su okrunjeni ovim zajedništvom naših župa. Evo upravo nošeni tom božićnom radošću želim vam čestit Božić, obilje Božjeg blagoslova i svake milosti s nebesa u novoj 2018.